sportaši, dragi iz cijele Hrvatske. 11.3. drago mi je da smo se okupili u ovako velikom broju na jednoj od najvećih manifestacija godišnjih našeg sporta, to je prvenstvo Hrvatske 2018. Ove godine smo imali privilegije organizirati za nas najveći sportski događaj u prekrasnom Sinju i molio bih vas za jedan pljesak za sve ove domaćine koji su nam pružili podršku. Naravno, reći ću vam par riječi o Hrvatskom savezu za obaranje ruke. U 2010. godine postali smo sport, danas smo dogurali, tko ne zna, do dosta visokih razina sportskih. Punopravni smo članovi Hrvatskog olimpijskog odbora, 14 klubova u Hrvatskoj, skoro sve županije, i moram se pohvaliti i pozdraviti veliki dolazak natjecatelja. Naime, 152 prijave imali smo natjecatelja danas u kvalifikacijskom i finalama po kategorijama, što je jako, jako veliki jednog od vrlo aktivnih hrvatskih klubova, to je South Power iz Sinja, to je iz Brnaza. Dame i gospodo, pozdravite Josipa Poleša, predsjednika kluba i više kluba prvaka Hrvatske. Josipa, dobri moment. Sad ću morati ovaj mikrofon dići do neslučajnih razmjera. Josip Poleš, vjerujem da ga svi znate, je višestruki prvak Hrvatske, sudionik niza međunarodnih natjecanja i naš domaćin u ime South Power sinjskog kluba. Zahvaljujem se u ime Hrvatskog saveza. Evo, pružio si nam stvarno veliko zadovoljstvo da smo svi ovdje na okupu, da se družimo, da se natječemo, i osnova svega je druženje koje smo prekjučer i jučer svi zajedno doživjeli, i hvala ti puno u ime Hrvatskog saveza za obaranje ruke. Ti, Josipe, jednako kao i mi svi, znaš da iza jednog ovakvog velikog projekta mora stajati i grad. U našem slučaju radi se o gradu Sinju i radi se o našoj gradonačelnici Sinja, koju bi molio da stvarno objeručke pozdravite i prihvatite njen dolazak na pozornicu. To je gospođa Kristina. Vrlo jednostavna je bila komunikacija sa gradom i sa našom dragom gradonačelnicom. Prihvatili su iste sekunde, podržali nas i operativno smo dogovorili sve u 5 minuta. Gospođo Križanec, zahvaljujem vam još jedanput u ime Hrvatskog saveza i molim vas, ako možete, otvoriti prvenstvo Hrvatske 2018. godine. Hvala lijepa, dobro večer svima. Meni je zapravo čast da vas mogu pozdraviti na ovakvu jednu manifestaciju koja se po prvi puta održava u našem gradu. A za sve to zaslužan je zaista naš Josip Poleš i njegova prelijepa curica, kojim ja isto molim da ih pozdravite jednim velikim pljeskom. Ova priča zapravo je krenula s brnaškog derneka. Bilo je sasvim dovoljno možda svega skupa 2 minute da se za čas dogovorimo kako ćemo prvenstvo Hrvatske dovesti ovdje, jer Josip nam je kazao zapravo kako je savez jedna iznimna institucija koja želi doći tamo gdje se osjeća dobrodošla. Ja vjerujem da ste u Sinju dobrodošli i bit ćete dobrodošli sljedeće godine. Mislim da niste odali tajnu, da smo se već dogovorili da će ovo postati tradicija i sljedeće godine vjerujem da ćete imati priliku ponovo učestvovati u ovakvoj jednoj divnoj manifestaciji. Svim sportašima želim čestitati. Hvala vam lijepa što ste bili gosti u našem gradu i evo, hvala lijepa što imam priliku da ovo službeno i otvorim. Proglašavam otvorim moju manifestaciju. Zahvaljujem puno gospođi Križanac, gradonačelnici grada Sinja. Molio bih vas da pozdravite hrvatsku himnu, intoniranje hrvatske himne za znak početka završnice prvenstva Hrvatske. Sportaši, natjecatelji bez invaliditeta isključivo stoje. Na svakom meču imat ćete 2 suca, sudac broj 1 koji je okrenut licem vama i sudac broj 2 leđima. Oni su jednako važni za svaki meč i vidjet ćete najinteresantnije sigurno natjecatelje u Hrvatskoj raznih težina, što ne znači da možda uvijek najtežiji pobjeđuje, možda će biti nekih iznenađenja. Pozdravio bih samo današnje suce, Filip Fišter, može jedan pljesak za našu četvoricu najboljih hrvatskih sudaca iz Opet Gore, Filip Fišter, Mislav Drokan, Petar Triplat i Ivan Dogan. Četvorica trenutno
najperspektivnijih hrvatskih sudaca koji sude osim hrvatske i međunarodne mečeve i mislim da će vam danas pokazati što se tiče ovog sudačkog dijela da ne bi bilo nekih repova, jel vidite da je dvorana puna, pitanje je kako se izlazi, jel ako se pogriješi. Znači budite oprezni. A mi lagano možemo preći na otvorenu kategoriju, na open klasu, najboljih osam danas je ostalo na lijevu ruku. Počet ćemo za velikim stolom, a najboljih osam ćemo prozivati po četiri meča. Bit će direktna eliminacija gdje u prvom meču iz koji spadne ispada sa turnira i brzo i efikasno dolazimo do ukupnog pobjednika. A prvi meč je između natjecatelja jednog koji ima 115 kila i drugi također tu negdje 115-120 kila. Pozdravit ćemo prvog natjecatelja, on dolazi iz Splita, a zove se Ivan Kokan. Moram napomenuti da ždrijeb nam jedino ja, tako da će ljudi biti evo, sami natjecatelji iznenađeni s kim jesu, tako da treba neko vrijeme da se pojave. Možemo pustiti malo muziku. Bravo. Ivan Kokan, Split, u samoj završnici najteže kategorije i danas u borbi za top 8, za prvo mjesto open klase. A protiv Ivana Kokana iz Splita dolazi nam Deniš Poljarić iz Rijeke, najjači Riječanin u 2018. godine. Idemo u borbu, troka ne preuzmimo inicijativu, brzinu, krećemo sa mečom. Špoljević je jedan faul. Evo ga, vrlo podjednaka borba, možemo otpala, izvlačenje. Što imamo sada? Imamo vezivanje ruku, jer su se odvojile jedne od druge ruke. Kada se u ovakvoj situaciji ruke vežu, suci vežu sa strepom, pokaže sudac strep da vide gledatelji i nakon toga više nema odvajanja ruku. Evo ga, vrlo su podjednaki, zato ova borba toliko i traje. Možemo i malo dati podršku. Ivan Kokan zauzima osmo mjesto danas, drugi dvojac i borba za polufinale, ulazak među top 4 obarača Hrvatske. Pobjeda Marko Kogu! Stop, faul, faul, Dražen Kogel, jedan faul. I pobjeda Marijan Harča, pozdravimo Marijana Harču, trećega polufinalistu i pozdravimo još jedan pod našeg Dražena, 50 godina ja sa ovih prostora. Mislim da znate ko je onak sa ovih prostora, već niže. Ja vidim junak, ajmo ga pozdraviti. Nećemo ga najavljivati, nemamo ga šta najaviti, Josipa Poleš se znaju svi u ovoj dvorani, a i šire. Petar Sević i Josip Poleš, borba za ulazak u top 4 boje Hrvatske u najtežoj kategoriji. Par tražimo finalistu, ko ovdje pobjedi ide u finale, ko izgubi bori se za treće mjesto. I pobjeda, pobjeda! Pozdravite Marka Kogla, 95 kg, natjecatelj koji se plasirao prvi. Vidjet ćemo može li Marijan Harča pomutiti računa Josipu Polešu na domaćem terenu. Publika je naravno na Polešove stvari strani, ali ima dosta i Križevčana ovdje. Vidjet ćemo kad krene meč, kako će navijači reagirati. Pobjeda Josip Poleš! Bravo Josipe, bravo Marijane!
otvorene kategorije. Molim sve.